Dekaniću, ako vama trebali mijenjati zakon, da imamo neko ko, na primjer, se bude uhićen u ovakvoj situaciji ili pa dobiti izdržaj zatvor, da li dalje može ostati na funkciji ili vam je to prihvatljivo? Pa meni je suludo da je u ovom trenutku on u mogućnosti zadržati poziciju župana, ali ono što mi je tragičnije od svega da je 11 mjeseci trebalo USKOK-u da otkrije ono što i ptice na grani znaju već 11 mjeseci, a to je da je taj čovjek vozio auto pijan. Što da po vama treba napraviti u ovom slučaju? Treba se promijeniti zakon. Za početak. Ne mogu osobe, pogotovo u ovakvim situacijama, ostati na ovome mjestu. Mislim, ovo je, da nije tragično, bilo bi smiješno. Drugi vaši kolege kažu da je to tipično za HDZ, znači što ne može ničeg. Neka su mi jučer govorili da je ono, neki je šok, nešto se događa u državi, pa mi rekli, pa sam pitao šta je, pa su mi rekli da je HDZ-ovac uhićen, pa sam rekao, meni to nije šok, meni bio šok da je oslobođen. Možeš kratko za Petrokemiju, čini mi se da država tu blokira investitore ili da možda PPD i INA ne žele, u stvari vrše pritisak na državu kako bi se izbjela ove za svoje medijevanja Petrokemije? Mi svi možemo nagađati jer u ovom trenutku nitko od nas, tko nije u vladi, u ministarstvu, nema sve informacije. To je za početak. Ali po informacijama koje mi imamo, koje su dostupne iz medija, korektnu stvar. Dakle, obvežite se ugovorom da ćete napraviti bolju sigurnost, da ćete dovesti tehnologiju za eliminiranje štetnih čestica u zraku, dobit ćete dozvole. To je ono što mi možemo vidjeti iz medija. Ali opet vam ponavljam, što se točno krije u ministarstvu, to može znati samo onaj tamo tko je u ministarstvu. Vezano s vladine mjere, još samo kratko, ko će na kraju snositi trošak sve na toga? Imamo sad i HEP, mora snositi neku razliku, taj fasa u gubitaša. Pa dobro, ništa čudno. HEP, umjesto da bude regionalna tvrtka, liderska, koja je mogla biti glavna za više država, na kraju se svela na gubitaša, ali to pokazuje na koji način ljudi koji su došli političkim linijama na ta mjesta upravljaju tvrtkama. Nemaju oni osjećaj da je to njihov novac. Oni to koriste kako je njih volja, kao da im je to čačino ili materino. A što se tiče samog načina upravljanja državnom blagajnom, pa vi trebate znati da je država zbog rasta cijena u zadnjih godinu dana uprihodila i uprihodit će svake godine 30 milijardi kuna više nego prethodnih godina. To oni su ti koji trebaju raspodijeliti sredstva. A to što je HEP njima koristio godinama da im popuni proračunsku rupu koju sami stvaraju, jer ne znaju upravljati novcem i pokriti se s onim što imaju, nego stvaraju dugove i nenamjenski troše novac, kao da je to njihov, a ne novac svih građana, to je druga stvar. Pa za početak, mislim, meni je drago da apsolutno svaka osoba koja je u Mostu ima i osjećaj odgovornosti. I to nas, kao što vidite, razlikuje od drugih. Ne mislim iskreno da ima razloga za takav potez, zato što kada pogledate rezultate izbora mjesnih, izbora u Rijeci, mi smo na trećem mjestu. Je li može biti bolje? Može biti bolje. Ali mi svi znamo na koji način se pobjeđuje na tim mjesnim izborima i koji je postotak izlaznosti na tim izborima. I da je to područje za stranačku mašineriju. Mene bi iskreno iznenadilo da je HDZ ili SDP ostvarili drukčiji rezultat s obzirom na desetljeća postojanja i tekice koje imaju i telefone. Ja bi se konsultirao sa strankom, mislim da je rekao da nije. A nije nam bio da rekao. Što dalje?
ali mislim, vidjet ćemo pa razgovarat ćemo, ali kažem, malo mi je ishitreno, ne mislim da postoji potreba za takav potez iz razloga što ne mislim da je to na takav način bilo kako loš rezultat. Mi smo samo pokazali da i sa normalnim radom možemo ostvariti relativno dobar rezultat s obzirom na to kakvi su izbori. Opet ću vam ponoviti, to su izbori sa 10% izlaznošću koje pobjeđuje mašinerija jer postoje tekice i telefoni.